dobrodošli na kanal Kvantni um. Kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Proročanstvo Petera Doinova o sudnjem danu i zlatnom dobu. Ovo je posljednje proročanstvo Petera Doinova iz 1944. godine, u kojem veliki prorok najavljuje novo doba i kaže: Zemlja se sada kreće uzlaznom putanjom. Protokom vremena čovjekova je svijest prolazila kroz vrlo dugo razdoblje mraka. Ta faza, koju Hindusi nazivaju Kali Yuga, na samom je zalasku. Danas se nalazimo na granici dviju epoha, epohe Kali Yuge i novog doba u koje ulazimo. Već svjedočimo postupnom napretku na polju čovjekovih misli, osjećaja i postupaka, ali svi će se ljudi uskoro pokoriti božanskoj vatri koja će ih pročistiti i pripremiti za novo doba. Ljudi će se na taj način uzdići na iznimno visoki stupanj svijesti, neophodan za njihovo pristupanje novom životu. To je ono što se podrazumijeva pod uzašašćem. Proći će još nekoliko desetljeća prije dolaska te vatre, koja će novim etičkim sustavom koji mu donosi preobraziti svijet. Taj golemi val dolazi iz kozmičkog prostora i zapljusnut će cijelu zemlju. Svi oni koji mu se budu pokušali oduprijeti, bit će odneseni i prebačeni drugamo. Prema da se svi stanovnici ovoga planeta ne nalaze na istom stupnju evolucije, taj novi val osjetit ćemo svi. A spomenuti preobražaj neće zahvatiti samo Zemlju, nego i cjelokupni kosmos. Najbolje i ujedno jedino što čovjek sada može napraviti jeste okrenuti se Bogu i unaprijediti svoju svijest, podići svoju vibracijsku razinu, ne bi li se uskladio sa silovitim valom pod kojim će se uskoro naći. Vatra o kojoj govorim i koja prati nove uvjete pružene našem planetu, pomladit će, pročistiti i obnoviti sve. Materija će biti oplemenjena, a vaša srca oslobođena tjeskobe, nevolja i nesigurnosti. Zasijat će. Sve će se unaprijediti i uzdignuti. Negativne misli, osjećaje i postupke vatra će progutati i uništiti. Vaš sadašnji život je ropstvo, teška tamnica. Shvatite situaciju u kojoj se nalazite i izbavite se iz nje. Kažem vam, izađite iz svoga zatvora. Doista je žalosno vidjeti toliko zabluda, toliko patnje, toliko nesposobnosti da se uvidi gdje počiva čovjekova istinska sreća. Sve što vas okružuje uskoro će se urušiti i nestati. Ništa neće ostati od ove civilizacije i njezine izopačenosti. Cijela će zemlja biti potresena i neće ostati ni jedan trag ove naopake kulture koja drži ljude pod jarmom neznanja. Potresi nisu samo mehaničke pojave. One za cilj imaju i buđenje intelekta i ljudskih srca, kako bi odbacili svoje pogreške i bezumlja, te uvidjeli da nisu sami u svemiru. Naš sunčev sustav sada prolazi kroz područje svemira, u kojem je jedno uništeno sazvijezđe za sobom ostavilo svoj trag, svoju prašinu. Taj prolazak kroz kontaminirani prostor izvor je zatvorenosti,
ne samo stanovnika Zemlje, nego i stanovnika svih drugih planeta u našoj galaksiji. Jedino Sunca nisu pod uticajem ovog neprijateljskog okruženja. To se područje naziva 13. zonom ili zonom proturječja. Naš je planet u njemu sapet već hiljadama godina. Ali sada se konačno krećemo prema izlazu iz tog prostora tame i na pragu smo ulaska u prostor s više duhovnosti, onaj u kojem žive razvijena bića. Zemlja se sada kreće uzlaznom putanjom i svatko bi trebao nastojati uskladiti se sa strujama uza šašća. Oni koji to odbiju učiniti izgubit će mogućnost da se uzdignu, mogućnost koja im se u budućnosti nudi. Zaostat će u evoluciji i morat će čekati desetke miliona godina da dođe novi val uza šašća. Zemlja, sunčev sustav, svemir, sve se okreće u jednom novom smjeru, pod impulsom ljubavi. Većina vas još uvijek smatra da je ljubav samo jedna smiješna sila, ali ona je u stvari najjača od svih sila što postoje. Novac i moć još uvijek se štuju kao da nam o njima ovisi život. U budućnosti će se svi pokoriti ljubavi i svi će joj služiti. Međutim, čovjekova svijest probudit će se tek kroz patnju i nevolje. Zastrašujuća predviđanja proroka Danijela, zapisana u Bibliji, odnose se na doba koje upravo počinje. Doći će do poplava, uragana, razornih požara i potresa koji će izbrisati sve pred sobom. Krv će teći u potocima. Dići će se revolucije, stravične eksplozije, odjekivat će u brojnim dijelovima zemlje. Tamo gdje je bilo kopno, pojavit će se voda, a tamo gdje je bila voda, doći će kopno. Bog je ljubav. Pa ipak ovdje govorimo o kazni, o odgovoru prirode na zločine koje čovjek čini od početka mračnog doba, protiv svoje majke, zemlje. Nakon tih patnji, oni koji će biti spašeni, istinska elita, upoznat će zlatno doba, sklad i beskrajnu ljepotu. I stoga, kada dođe vrijeme patnje i strahota, sačuvajte mir i vjeru, jer zapisano je da pravdenicima ni vlas s glave neće pasti. Ne klonite duhom, jednostavno radite na osobnom duhovnom usavršavanju. Ne možete ni zamisliti kakva vas sjajna budućnost čeka. Jedna nova zemlja ugledat će svjetlo dana. Za nekoliko desetljeća rad će biti manje zahtjevan i svi će imati vremena posvetiti se duhovnim, intelektualnim i umjetničkim aktivnostima. Pitanje odnosa između muškarca i žene konačno će se skladno razriješiti. Svi će imati mogućnost slijediti svoje težnje. Odnosi parova temeljit će se na uzajamnom poštivanju i uvažavanju. Ljudi će putovati kroz različite razine prostora i prodrijeti kroz intergalaktički prostor. Proučavat će način svog funkcioniranja i ubrzo će biti u stanju spoznati božanski svijet i stopiti se sa poglavarom svemira. Novo doba je doba šeste rase. Vama je predodređeno da se za nju pripremite
da je toplo dočekate i da je živite. Šesta rasa izgradit će se oko ideje bratstva. Više neće biti sukoba, osobnih interesa. Svi će težiti samo tome da se podrede zakonu ljubavi. Šesta rasa bit će rasa ljubavi. Za nju će se stvoriti jedan novi kontinent. On će izroniti iz Pacifika kako bi oni najviši konačno mogli uspostaviti njegovo mjesto na ovome planetu. Osnivače te nove civilizacije nazivamo braćom čovječanstva ili djecom ljubavi. Oni će nepokoljebivo braniti dobro i biti nova vrsta ljudi. Ljudi će formirati obitelj kao jedno veliko tijelo, a svaki će narod biti organ u tom tijelu. U toj novoj rasi ljubav će se manifestirati na takav savršen način da to današnji čovjek jedva može pojmati. Zemlja će ostati teren pogodan za borbu, ali sile tame će se povući i zemlja će od njih ponovo biti oslobođena. Kada vide da drugog puta nema, ljudi će krenuti putem novog života, putem spasenja. Neki će se u svojoj bezumnoj oholosti do kraja nastaviti nadati da će na zemlji i dalje živjeti na način koji božanski poredak osuđuje, ali svi će oni na kraju uvidjeti da upravljanje svijetom nije u njihovim rukama. Svjetlo dana ugledat će jedna nova kultura, a počivat će na tri temeljna načela: uzdizanju žena, uzdizanju ponizonosti i skromnosti, te zaštiti ljudskih prava. Svjetlost, dobro i pravda će pobijediti, to je samo pitanje vremena. Religije je potrebno pročistiti. Svaka od njih sadrži dijelić učenja majstora svjetlosti, ali on je zasjenjen neprestanim ljudskim zastrašivanjem. Svi vjernici morat će se ujediniti i prihvatiti jedno temeljno načelo, a to je da je ljubav temelj svakog vjerovanja, ma kakvo ono bilo. Ljubav i bratstvo zajednički su temelji. Zemlju će uskoro zapljusnuti nevjerovatno brzi valovi kozmičkog elektriciteta. Za nekoliko desetljeća od sadašnjeg trenutka bića koja su loša i odvlače druge na stranu puticu neće moći izdržati silu tih valova, te će iz toga apsorbirati kozmička vatra koja će uništiti zlo što u sebi nose. Oni će se nakon toga pokajati, jer zapisano je, svi će slaviti Boga. Zemlja, naša majka, riješit će se ljudi koji ne prihvaćaju novi život. Odbacit će ih poput trulih plodova. Oni se uskoro više neće moći reinkarnirati na ovome planetu, uključujući zločince. Ostat će samo oni koji u sebi gaje ljubav. Na zemlji nema niti jednog mjesta koje nije okaljano ljudskom ili životinjskom krvlju i ona se stoga mora podvrgnuti pročišćenju. Zbog toga će neki kontinenti potonuti, a drugi pak izroniti. Ljudi ne slute koje im opasnosti prijete. I dalje trče za jalovim ciljevima i užicima. Nasuprot tome, pripadnici šeste rase bit će svjesni digniteta svoje uloge i sa poštovanjem će se odnositi prema slobodi svih stvorenja. Ranit će se isključivo namjernicama iz biljnog svijeta. Njihove ideje imat će moć da kolaju slobodno poput zraka i danjeg svjetla. Riječ,
tko se ne rodi na novo odnosi se na šestu rasu. Pročitajte 60. poglavlje Izaije. On govori o šestoj rasi koja dolazi, rasi ljubavi. Poslije muka i nevolja, ljudi će prestati griješiti i nanovo otkriti put kreposti. Klima će posvuda na našem planetu biti umjerena i više neće biti tako surovih klimatskih varijacija. Zrak će ponovo postati čist, kao i voda. Paraziti će nestati. Ljudi će se sjećati svojih prethodnih inkarnacija i bit će im zadovoljstvo vidjeti da su se na posljetku izbavili iz tog prijašnjeg stanja. Na isti način na koji se rješavamo nametnika i uvelo glišća na vinovoj lozi, tako postupaju i razvijena bića kada pripremaju ljude da služe Bogu ljubavi. Pružaju im dobre uvjete za rast i razvoj, a onim koji su voljni slušati, kazuju: ne bojte se, još samo malo i sve će biti u redu, na pravom ste putu. Oni koji žele zakročiti u novu kulturu, neka uče, svjesno rade i pripremaju se. Zahvaljujući ideji bratstva, zemlja će vrlo skoro postati blagoslovljeno mjesto. Međutim, prije toga, poslane će joj biti velike patnje, ne bi li se kod ljudi probudila svijest. Grijesi nakupljeni hiljadama godina moraju se otkupiti. Žestoki val koji stiže iz više sfera pomoći će otkloniti karmu ljudi. Oslobađanje se više ne može odgađati. Čovječanstvo se mora pripremiti za velika iskušenja koja su neizbježna, a dolaze kako bi stala na kraj sebičnosti. Pod zemljom se sprema nešto izvanredno. U prirodi će se uskoro manifestirati revolucija golemih razmjera, potpuno nezamisliva. Bog je odlučio popraviti zemlju. On će to i učiniti. Kraj je jedne epohe, novi poredak zamijenit će stari. Bit će to poredak u kojem će na zemlji vladati ljubav. Hvala vam na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!